Poštovani, srdačan pozdrav i dobro nam došli u Planet 3, mozaičnu emisiju kanala RI. Nismo se vidjeli od prošle godine, pa je red da vam na početku naravno čestitam i poželim sve najbolje ovoj godini. Ujedno, eto, svi očekuju neke promjene u novoj godini, ali promjene neće doći same od sebe. Promjene činite vi. Dakle, vi morate odlučiti što ćete napraviti u ovoj godini i idite ka tom cilju. To je ono najvažnije i to će vas učiniti sretnim. Na početku emisije pogledat ćemo kako je bilo na dočecima u Rijeci i u Opatiji. Spektakularnim odbrojavanjem u Opatiji je dočekana nova godina. Brojni posjetitelji koncerta na opatijskoj tržnici uživali su u veseloj atmosferi poznatih lokalnih glazbenih snaga. Dugo smo čekali i dočekali smo. Evo, dočekali smo publiku, dočekali smo atmosferu. I ja se nadam da na temu tragu ćemo nastaviti 2022. Uz koktel se publika uživala u nastupima DJ Vedrana, Davida Daniela, Duška Jeličića, Duleta i Bonace, te Dražena Turine Šajete. Opatija je prva u Hrvatskoj imala doček na otvorenom. Tradicija je to da se ne zatare. Svaka čast, komplimenti gradu, jer je veliki trud uložen u security, u ograde, u SEO, ali svaka čast građanima na poslušnosti. Na koncertu su se mogli okupiti samo građani sa COVID potvrdom ili testom. Jedno je bilo zagarantirano, a to je dobra zabava. Odlična, Opatija je bajkovita ove godine, stvarno smo oduševljena. Koncerti, izvođači, kako ste zadovoljni? Inače volimo Nikija i volimo koktelce i šaju, tako da nama je odlično. Prvi put sam u Opatiji, jako lijepo, predivno. Premda tradicionalnog koncerta na Korzu nije bilo, zabave u Rijeci nije nedostajalo. Smo došli tu iz Zagreba s razlogom, što znači da je vjerojatno bolje nego u Zagrebu. Došli smo iz Istre, u Puli je mrtvo, nadamo se da je Rijeci bolja situacija, tako da vidit ćemo spontano. Uz pune terase kafića ljudi su se okupljali i kod adventskih kućica. Želja je samo dobro se zabaviti sa dobrim društvom i dobrim ljudima i evo, u gradu mislim da je to najizvedivije. Grad je provodi izvrstan, jako jednostavno, ali ono, jako lijepo. A novogodišnje želje da završi COVID. Brojni posjetitelji okupili su se i na novoj lokaciji, na adventiranju kod kazališta. Lijepo je, malo je umjerenije nego što je inače godina bilo, ali lijepo. Ugodno, jako ugodna atmosfera. Želje u novoj godini gotovo svima su jednake, puno zdravlja i prestanak pandemije koronavirusa. Dok se većina građana zabavljala na dočeku nove godine, djelatnici dežurnih službi su radili, među njima i riječki vatrogasci. Imali smo intervencije do pola noći, manjeg nekakvog obima, uglavnom intervencije požara kontejnera za smeće, čak su i nekakve palme gorile, nekoliko tehničkih intervencija. U svakom slučaju 10 intervencija, neprezahtjevnih i uspješno riješenih. Intervencija je bilo i na hitnoj pomoći. Uvijek imamo tako i na novu godinu, samo malo više ovih alkoholiziranih i tako pali, potukli se i tako, ništa sad spektakularno, ali to je uvijek standard. Djelatnici dežurnih službi navikli su se raditi na blagdane, ali i u noćnim dežurstvima. Sve je to dio njihovog posla, to jest poziva. Svi ljudi koji se bave ovim poslom, ovo je nama jedna druga obitelj i sukladno tome tako se i ponašamo. Imamo isto tako kako imate obitelj i običaje, tako i u vatrogascima njegujete nekakve običaje koji su veoma slični tim obiteljskima i to vas čini povezanime. Za riječke vatrogasce ovo je noćno dežurstvo ostalo u posebnom sjećanju. Razlog je taj što je njihovom kolegi Lovru Ćuriću to bio zadnji radni dan s obzirom da odlazi u mirovinu. Zato su mu oni pripremili iznenađenje. Evo, dragi naš Lovro,
Nadam se da nećeš morati je sam. Ne se osjećate, odlazite u mirovinu. Kako bi se osjećao? Dobro, odlično. Bilo je dobro, bilo je super, dobra ekipa. Odlično, sve je bilo dobro. Lovro Ćurić, vatrogasac, je 39 godina, od kojih je 32 probe u javnoj vatrogasnoj postrojbi grada Rijeke. U novo ulazimo i sa lijepim vijestima. Nadam se da ćete imati prilike i glasati. Naime, vjerujem da ste čuli za nagradu Suncokret ruralnog turizma. Imamo kandidate iz našeg područja, odnosno čak su dvije kandidature iz općine Matulji. Pa je prilika da nešto više o tim projektima i doznamo. S nama je Marijana Kalčić, direktorica turističke zajednice općine Matulji. Sada ću vam pozdrav, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i naravno svim gledateljima i sve najbolje u 2022. Drugo, baš onako, zacrtajte si neki cilj i čvrsto ga se držite i vjerovatno onda će se ispuniti. Što se tiče kandidatura, da, ponosni smo i zadovoljni da su nam prihvaćene i da idu dalje. To je Vila Plasa, naš objekt OPG u Zalukima i naš mlekarski put, odnosno manifestacija One su hodile, koja je posvećena svim mlekaricama, ali i svim ženama našeg kraja koje su u ono vreme jako teško živjele, koje su svako jutro ranom zorom morale na neke udaljene destinacije, a sve u svrhu turizma. Zato smo više nego ponosni da smo ušli na tu listu, a nadamo se da ćemo uz glasanje gledatelja osvojiti i te nagrade, ne samo zbog nas, nego zbog svih onih koji su to i zaslužili u svim ovim godinama. Mi smo do sada dosta znali o osobama, odnosno ženama koje su nosile mlijeko sa područja Grobnika do grada. I nekako je ostala neprepoznata ova priča da i do Opatije neko morao donijeti mlijeko i otkuda je to mlijeko dolazilo. Pa evo, uistinu, prije svega, hvala što ste se sjetili i naših žena i napravili u biti jednu manifestaciju s kojom ste, evo, sa zainteresiranima obišli taj put. Jednim dijelom niste baš otišli do Opatije. Kako je bilo na tom dijelu prezentacije i što su biti danas može proći? Jesu li sad ti putevi i označeni? Gdje se oni u stvari i nalaze? Pa taj dan, mi smo to otvarali dan u oči Svjetskog dana turizma. Bilo je vrlo dirljivo jer su svi koji su se tamo našli imali neku osobnu poveznicu sa nekom ili nona ili pranona ili teta. Svako poznaje neku mlekaricu, neku ženu iz svoje prošlosti koja je zaista imala jako, jako, jako težak život. Čuli smo tamo od Milovana Matetića, a od njegovog oca Barba Franeta Matetića smo iz knjige uzeli jednu činjenicu o mlekaricama koja je na našim tabelama, jer osim označili smo put s tabelama, na tabelama je karta i jedno kratko objašnjenje što su bile te mlekarice i to na čakavskom, na standardu i na engleskom jeziku. Osim tabela stavili smo i klupice, kamene koje su koje jedno počivalo, mjesto gdje su one odmarale, tako da smo jednu tabelu stavili na Zdemer, drugu Pulkutjel, a treća je na Brezovce, znači to je sve kuda su one išle. Uglavnom su se nalazile na Zdemeru, išle su i Škrapne, Zgašpari, same Zvoneće, Skrive. Na Zdemeru je bila prva štacija. Tamo smo mi svim zainteresiranim i publici omogućili jedan kratki prikaz, šaljiv naravno. Imamo i fotografiju, jednu stariju, doduše ne znam iz koje godine, ne znaš li može, evo i ti. Mislim da je to negdje iz 1929. godine, evo vidi se mlekarice, vidi se ova iza dečka, jedna vrlo, vrlo mlada cura, mislim da je imala 14. godina, a izgleda puno, puno starija, vidjeti je kako je to jako teško. Mi smo imali mlekarice Kesuva Jedenko, še imele baš tu težinu. Nismo imali, ovo se zove kofača, one imaju, mi smo stavile ova koš. I svi zainteresirani su taj koš mogli putem nositi, ali morali smo ga isprazniti, jednostavno bilo je preteško. Evo, ovo su naše četiri mlekarice iz udruge Domoljub koje su, evo vidite da su oprtjene, pjevale su, prikazivale su, evo, vao pankek su pasale cijeli put. Stvarno je bilo jako, jako teško. Ovdje je sad asfalt, ali onda je bilo, dakle, onda po šumi. Onda je bio po šumi iz skeča. Evo vidite da je jako puno ljudi bilo. Mi smo prošli samo jednim dijelom do Rukavca
5 km, inače je taj put od Zvonetje do Opatije bio 10 km i došli smo do izračuna da je jedna mlekarica, evo ovo je jedna od tih tabela i klupica za počinut, došli smo do izračuna da je jedna mlekarica koja je 30 godina svakim danom kad je bilo moguće i mlijeka otišla u Opatiju da je pješke prošla cijelu zemlju po ekvatoru, znači više od 40.000 km pješke, a u knjizi je pronađena jedna zanimljivost da gdje mama svojoj kćerki govori, znaš, ti ne moraš znat ni čitat ni pisat, ti moraš samo od škura do škura delat. Čaj je nevjerojatno ponižavajući, evo ipak smo mi napredovali. Ja sam ponosna i osobno vezana uz tu priču, zato sam zadovoljna da je uspjela i da ćemo svake godine moći napraviti korak više i da smo uspjeli zahvaliti precima za ono što su nam ostavili, jer evo da nije bilo mlekarica ne bi bilo ni Opatije današnje kakva je, ne bi bilo da bi gospoda ispijale kave ujutro sa svježim mlijekom. Mlekarice su morale, dakle, ranom zorom ili u noći kretati. Kada su kretale, sorry, da bi stigle dole? Po mraku kretale su oko 3-4 ujutro, naravno ovisno i o vremenskim prilikama, ali nisu se bojale niti snijega niti mraka, imale su felarić. Čula sam priče da su neke čak i nosile doma robu za peglat i onda su sa košuljama cijeli put, osim što su imale na leđima kofu, cijeli put su ovako držale košulje na rukama da se ne bi zgužvale, jer ako su se zgužvale, gospoda nisu plaćala. A osim toga, kada su se vratile sa tog napornog puta, nisu sjedile doma, nego su opet nastavile delat, što bi se rekla. Nastavile su delat, isto tako u knjizi, knjiga je fantastična, evo preporučujem svakome. Dakle, ponovimo, evo naslov. Breme i počivalo Franjo Matetić, na Čakavštini je u cijelosti napisana. Piše kad su se vratile doma, onda su s ručkom išle u nekakva druga polja koja nisu bila baš tako blizu kuće, a odnosila su hranu braći, muževima, djeci. Stvarno je bilo jako, jako teško. Mi to danas ne možemo niti zamisliti. Evo, uistinu pohvalno kako za te sve žene koje su to radile, tako i za ovaj spomen, u biti i počas koje ste im dale. A Vila Plasa nudi u biti neke autohtone proizvode i jela koje također valja kušati. Treba prepoznati u biti taj dio priče ruralnoga. Neki put se od toga bježi, ali nekako se to sve više i traži. Sigurno da se to sve više i traži, jer je to baš ono što je iz našeg kraja. Znači, kad vi dođete u Vila Plasu, osoblje vas primi ko da ste njihovi. Činjenica je da je jako teško naći stol, jer imaju stalne goste koji se vraćaju baš zbog kvalitetnih namirnica, zbog zanimljivih jela, a sve to je pripremljeno na tako fini način da vas jednostavno mami da dolazite i da nikad ne prestanete dolaziti. I ponosni su oni na to i zbog toga publika prepoznaje kvalitetu i zbog toga se i ponovno vraća. Jesu li to prve nominacije u ovoj kategoriji? Prve u ovoj kategoriji, točno. Ja ću samo reći, evo čisto moram staviti na očale malo. Dakle, organizator natječaja je Hrvatska udruga za turizam i ruralni razvoj, klub članova Selo, koji kažu da ono što ovu nagradu čini posebnom je to što ona nije samo priznanje najboljima, već i poticaj ostalima da naprave iskorak u unapređenju svog poslovanja, a time i ruralne turističke ponude i zadovoljstvu brojnih gostiju. Pa tim više mi je drago da upravo u općini Matulji imamo čak dvije nominacije za tu kategoriju. To će ipak donijeti na neki način i određeno priznanje dosadašnjem radu. Točno, i priznanje, i neku širu prepoznatljivost na kojoj stalno radimo. Ponosimo se sa svojim outdoor aktivnostima. U to spadaju i spomen mlekaricama, jer taj put se ne mora proći isključivo pješke, može se proći biciklima, može se proći samo sjedeći od doma i čitajući knjigu i razmišljajući kako je to nekad bilo, a u Vilu Plasu ipak se ne može od doma, tamo treba doći, treba probati tu hranu, treba vidjeti kako je to spremljeno i trebate stvarno uživati i blagovati, kako se kaže. A Vila Plasa je vrlo blizu početka samog mlekarskog puta, pa je ovo onda poziv svim gledateljima da možda jedan dan to ukomponiraju, pa dođu pješke ili se vrate pješke ili u oba dva smjera idu pješke, da osjete kako je bilo mlekaricama i to vau panke. Znači, nisu imale tenisice, nisu imale škornje. U knjizi sam pročitala isto tako da je majka kćeri napravila opanki od špeha, od prašćega špeha, kako se je vaten hodilo.
ne bi im voljela znati. Da, zanimljivo. Vjerojatno vrlo sklizalo. Ono što bi svakako isto voljela istaknuti, općina Matulje je općina od Zvončara. Je. Kreće ovo nekako pusno doba. Kreće pusno doba, ali ova situacija globalna nam nije baš nekako od pomoći, pa ne mogu ništa s veseljem ni zadovoljstvom najaviti. Jednostavno, sve je to jako blizu, a nažalost još se ništa ne zna. Dakle, na Sveta tri kralja, obično u Žejanama je tako. U oči Sveta tri kralja. U oči se već zvoni i kao službeno kreće. Ja pretpostavljam da će oni zvoniti jer tradicija nikad nije zamrla, pa neće ni ovo, ali da li će biti publika, mislim da ne. Da, nadam se da će oni ipak sa svojim zvonjevom po onim starim putevima nekako otjerati sve ovo što nas nekako tišti i da će ipak doći neka sretnija vremena po tom pitanju. Dalje onda nećemo ništa najavljivati, ali možemo reći da je Tramontana novi broj izašao, doduše za Božić, ali to ne znači da se ne mora čitati i nakon Božića. Baš tako, u Tramontani evo i piše detaljno i za Mlekarice, piše i jedna zanimljiva priča o divljim svinjama i o lovstvu u našem kraju. Sve nešto zanimljivo, a vezano za područje naše općine i za naše prve susjede. Jako, koja kamera me može uhvatiti, mola? Ovaj, tu je u biti ova cijela staza Mlekarica. Evo, da li se ovako stavim? Bome su imale što hodati. Bome jesu. Nije njim bilo lako. Eto, nadam se da smo ipak sa ovom informacijom nekoga potaknuli da se uputi na ovaj put. Pa evo, upravo može i ovaj iscrtani. I da, evo, odaje priznanje i počast upravo njima. I kad pije mlijeko da se sjeti kako je danas puno lakše je tako otići od dućana nego kako je to nekada bilo za one koji su bili u centru nekog ljetovališta kao što je to Opatija. A kad bismo se mi svi vratili na malo više pješačenja, onda bi nam bilo lakše i bili bismo elegantniji i vjerovatno puno sretniji. Nadam se da to nije nešto namijenjeno meni, sto poruka. Ništa, vidimo se nekom drugom prilikom s obzirom na ova događanja koja slijede. Nadam se da će biti dovoljno nekakvih poticaja za naš ponovni susret ovdje u studiju. I ja se nadam. Hvala vam još jedan put svima. Sve najbolje u 2022. Sretno. Hvala. Ivane, ne zaboravi akciju. Vino, vrhunsko crno, Plavac mali, 39,99. Pivo Ožujsko, pola litre, six pack, 39,99. Šunka suha dalmatinska, kilogram 74,99. Želimo vam sretne blagdane. Studenac. Dobro jutro! Maja, što to radi? Najslavnija pčelica na svijetu opet je dozujala. Trebam vas da dostavite kraljevsko jaje Zelendola. Na velike ekrane vraćaju se... Maja i Pavo. Treba našu pomoć. U još većoj avanturi. Dajte mi princezu! Princezu? Princezu? Čelica Maja 3. Zlatno jaje. U Sinestaru i ostalim kinima. The Kingsman Agency. Rovinjeni. Brutalni. Civilizirani. Nemilosrdni. Come on. Ove zime. U kinima. Kingsman. Početak. Good, no. Yes, very. U kinima. Prirodna moć Jadranskog mora, dostupna svakome, svaki dan. Aquamaris, isperite viruse i bakterije iz nosa.
birajte najbolje. Kupujte proizvode sa znakom dokazana kvaliteta Hrvatska. Tako dobivate proizvode vrhunske kvalitete koji iz domaćih polja, farmi, pčelinjaka i mora u najkraćem roku stižu do vašeg stola, čime doprinosite razvoju hrvatske poljoprivrede. Proizvođači, označite ovim znakom ono najbolje što ste proizveli, a za troškove certifikacije i promocije iskoristite europska sredstva. Znak dokazana kvaliteta Hrvatska. Potrošači, potražite ga. Proizvođači, zatražite ga. A kako smo se već u priči doticali Opatije, onda vas upravo tamo sada i vodimo. Ne nekim javljanjem, već prilogom koji smo snimili prvog dana ove godine. Naime, kako već to biva, opatijski kukali naprave pravu atrakciju. Opatijske kukali prvog dana nove godine otvaraju kupališnu sezonu za 2022. godinu. Privlači to brojne posjetitelje koji iz kraja podržavaju njihovu aktivnost. Ovo je 18. po redu novogodišnje kupanje i jako smo ponosni da evo, ovo je izraslo jednu međunarodnu manifestaciju na ponos našega grada, na ponos našega kraja, ali svih onih vrijednosti koje mi promoviramo i zahvalni smo građanima da su nas konačno prepoznali kao i medijima koji nas vrlo korektno prate. Svake godine je sve veći broj turista kojim se i aktivno pridružuje. To je namjera da se ovo zimsko kupanje promovira kao zdravlje i da ti turisti koji su došli ovdje ne samo ne šetaju, ne sede po kafićima, nego da se okupaju. Tjelesna aktivnost je izuzetno bitna i važna sad u ovo vrijeme da se jača imunitet. A s obzirom da to kaže epidemiolog Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije za Liburnijsko područje, valja ga poslušati. Opatiju posjećujemo više puta godišnje. Tu smo dočekali novu godinu. Pridružili smo se ovoj manifestaciji slučajno danas. Sretni smo što smo ovdje. Možda se vrate i iduće godine, kao i Matija Škale, koji se radi opatijske kukala preselio s Krka u Opatiju. Jučer smo bili u Fužinama, ne znam jeste vidjeli, bilo je 4,5. Dakle, bit će puno ugodnije danas. Bit će pretoplo. Temperatura zraka bila je 13, mora 12 celzijevih stupnjeva. No prije ulaska u more, novogodišnju čestitku uputio je opatijski gradonačelnik Fernando Kirigin. A ovogodišnja kuma bila je opatijska pjesnikinja Marina Česen, koja je napisala pjesmicu o opatijskim kukalima. Ni sanjala nisam da će oni mene zibrat za kumu. Još je Mario Sušanj rekao da je bila jaka konkurencija, ali da sam ipak prišla na vrh. I tako da mi stvarno sam rekla velo srce ko Opatija. Tako mi drago da sam njim kuma. Opatijski kukali. Nego čaleh opatijski drugde ne postoje. Samo pul portića s dola Madonine lepe Opatije moje. Now it's time to open the swimming season. For this purpose we invite the mayor, Mr. Kirigin and Mrs. Chesson to open the swimming season in Opatija. Evo ga, vidite koje su to tehničke pripreme, vrlo kratkotrajne za ovaj skok u more koji je poprilično hrabar s njihove strane. Oni će naravno igrati picigin. Nakon igre, kukali su nazdravili uspješnoj 2022. godini. Puno lete već kupam, ali ovo za novo leto je uvijek nešto posebno i puno emocija uz ovako lepu Opatiju. A to more je dava je tu posebnu motivaciju za pođa more i da uživamo maksimalno. Samo puno, puno zdravlja i neka je korona ća i onda ćemo imeti sve. Moje ime je Sebastian Čar, iz Slovenije sam, ali imamo kuću tu u Matuljima. Puno puti smo tu. Dakle, domaći ovdje? Skoro. Što vam znači pridružiti se ovako opatijskim kukalima, kupati se tijekom cijele godine? Pa to je gušt. To je gušt koji je teško opisati, ali stvarno uz takvo vrijeme kako je danas je to pravi gušt. Na samom početku želim svim gledateljima kanala RI čestitati 2022. godinu. Vjerujem u jednu uspješniju, sretniju i nada se zdraviju 2022. godinu. Ova godina iza nas, po turističkim rezultatima, ono što je
za nas grad koji živi isključivo od turizma najbitnije. Na samom početku bili su jako pesimistična očekivanja, ovo je sve iznenađenje. Veliki broj turista koji trenutno boravi na opatijskom području do 9. siječnja može još uživati u blagdanskom ugođaju. Dugo se govori o odlasku najlonskih vrećica iz upotrebe i kako treba sve više koristiti platnene, a upravo od 1.1. i zakonski evo, te vrećice ne bi trebale više biti u upotrebi. Prvim danom 2022. godine u Hrvatskoj se zabranjuje upotreba laganih plastičnih vrećica debljine od 15 do 50 mikrometara, takozvanih srednjih vrećica. Svugdje ih imamo, na stablima, u moru. Nažalost, mnoge životinje stradavaju zbog tih plastičnih vrećica. Imamo mikroplastiku u moru, sve više, kažu da 2050. godine će biti više plastike nego riba. Zaista je vrijeme da se riješimo plastičnih vrećica. Godišnje u prosjeku potrošimo oko 300 ovakvih plastičnih jednokratnih vrećica. Svaku koristimo otprilike 20 minuta, nakon čega ona najčešće završi u mješovitom komunalnom otpadu. Alternativa jednokratnim plastičnim vrećicama su višekratne, poput primjerice platnenih. Na kraju krajeva mi smo ti koji odlučujemo što ćemo kupovati, u kojoj ambalaži i na koji način. Tako da na nama je da promijenimo naše navike, naše obrasce ponašanja kako bi pridonijeli kvaliteti svog života, jer zemlja će ostati, ali što će biti s nama ovisi samo o nama. Novim zakonom o gospodarenju otpadom još ljetos je zabranjena upotreba jednokratnih plastičnih proizvoda, poput pribora za jelo, čaša, slamki i štapića za uši. Zabranu laganih plastičnih vrećica građani uglavnom podržavaju. Ekološki jedan korak naprijed. Naravno da smo razmaženi, da smo komotni i da nam je najlakše posegnuti za onom vrećicom na koju nailazimo u marketima, ali ove platnene vrećice koje se također paralelno s tim zabranama i embargom promoviraju su prava stvar. To je perivo, to je na visokim temperaturama. Mislim da je to u redu. Jer previše je to te plastike i trebamo nešto napraviti da bi se zaštitilo i priroda i sve. A imamo solucije, recimo papirnate vrećice. Zabrana korištenja plastičnih vrećica za sada se ne odnosi na one vrlo tanke koje se koriste za voće i povrće te rasutu i nezapakiranu hranu, kao ni na one veće i deblje vrećice koje trgovci naplaćuju. Ove srednje trgovci će moći koristiti sve do isteka zaliha. Već znate da uvijek volim nešto novo predstaviti u našem programu, a Matej Plavček već nekako redovito dolazi predstaviti svoje nove glazbene brojeve. Pa zašto ne bi upravo i u prvom ovogodišnjom Planetu to učinio? Srećan pozdrav i dobro nam došao. Hvala ti lijepo na ovakvoj najavi, lijep pozdrav tebi i želim iskoristiti priliku da svima čestitam sretnu novu godinu. Napravio si novu pjesmu, odnosno novi spot za pjesmu Znaš ti mene dobro. Pa mislim da već nekako međusobno dobro znamo, ali pjesma je napravljena upravo u ovo neko adventsko vrijeme, tako da je moramo što prije puštati. Tako je. Pa mi se stvarno vrlo dobro znamo, već surađujemo dugo godina i stvarno mi je kod tebe najljepše, da se druge voditeljice ne uvrijede, ali moram to tako reći. Zadnji put si me pitala ima li kakva pjesma o vinu, jer je taman ovdje bio... I poslušao si me. jesam i onda, a i nekako je ta pjesma Znaš ti mene dobro, našla se među tri, možemo reći, najpopularnije pjesme sa albuma. Drago mi je što sad, evo, nakon 4 mjeseca od one promocije kod tebe, mogu reći da smo stvarno, da sam zajedno sa izdavačkom kućom Fresh Records baš uspješno radio na predstavljanju albuma.
Došli smo do toga da smo u svim CD shopovima od Dallas Recordsa, Croatia Recordsa, Aquarius Recordsa i tako dalje. I upravo si me i ti ponukala sa ovom pjesmom Znaš i mene dobro, a i ti si komentirala da je stvarno odlična, preko zašto ne bi za nju i snimio spot. Tako je, ona je nekog adventskog raspoloženja. Vratila se zima i onda smo to morali ovako u ovo adventsko vrijeme i snimiti spot. Tako da, evo, stvarno sam zadovoljan i publici se jako sviđa. Mi ćemo spot naravno pustiti na kraju emisije, tako da ćemo moći svi u njemu uživati. No, moramo reći da je tekst napisao Giovanni Jakovac, aranžman je od Dalibora Hercega. Nažalost, više nije uz nas, ali vidim da njegove stvari itekako dalje ostaju živjeti. I to je ono prednost umjetnosti, da autor nikad ne umire. Tako je. Nažalost, Dalibor Herceg više nije s nama na ovom svijetu, ali stvarno ostavi za sebe mnogo pjesama. Giovanni i ja volimo reći da je ostavio veliku glazbenu baštinu i trudimo se da njegove pjesme žive i dalje. Giovanni je tekstopisac ove pjesme. Zapravo, Dalibor i Giovanni su napravili skoro više od pola ovog novog albuma i stvarno sam im jako na tome zahvalan. Pa evo, zato i svaku pjesmu koju izdam, koju je napisao Dalibor, uvijek volimo i posvetiti njemu i uvijek imamo i neko novo sjećanje na njega, da. Rekao si da ideš okolo po Hrvatskoj i predstavljaš sam album i pjesme, no znam isto tako da nije područje Hrvatske tvoje tržište, već cijela regija. Tako je, to uvijek voli spomenuti, baš mi je drago. Tako je, cijela regija, zapravo su me i više na hrvatsko tržište progurali, ajmo reći, neki strani mediji, bilo to Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora, Slovenija, Makedonija. Zapravo sam više izašao na njihovo tržište i onda su me oni progurali na ovo moje tržište u Hrvatsku. Zapravo, ja se volim pojaviti na apsolutno svakoj televiziji i zapravo su me najviše na, recimo, nekim lokalnim televizijama i zamijetili i pogurali možda na veće TV postaje. Zato sam im svima zahvalan na tome. Naravno, bez medija nema nekog većeg uspjeha, jer naravno to se sve zajedno treba vrtiti i puštati da bi se to jednostavno ušlo u uho i prikazalo javnosti. Koje su tvoje neke želje? Evo, nova godina je, jesi li sebi nekakve ciljeve za ovu godinu napravio? Pa prema kojima ćeš ići? Pa zapravo 2017. godine kad sam izdao prvi album, to mi je bilo ostvarenje svih mojih snova. No međutim, onda sam vidio da trebam sanjati i dalje. Pa evo, izašao je prošle godine ovaj novi album 27. Zajedno sa, moram se zahvaliti stvarno dečkima iz Favor informatike. Tamo na moju web, napravili su moju web stranicu i na toj web stranici možemo pratiti sve neke zanimljivosti, tekstove o meni, sve neke moje želje i ciljeve koje dalje želim ostvariti. Svakako bih volio još da ovaj album zaživi još više. Kao što sam na početku spomenuo, stvarno smo već ova 4 mjeseca postigli puno. Mi smo jedna mala izdavačka kuća, ali koja jako naporno radi i taj trud se stvarno isplatio. Stvarno smo u svim velikim CD shopovima. CD se stvarno odlično prodaje, moram reći. I stvarno nam je baš drago na tome. Pa volim, radim već zapravo i na novim pjesmama. Dolazi novi festivali. Tu je i Dora za koju smo radili pjesmu. Pa dolazi CMC festival. Dolazi Splitski festival. Mih festival. Volim biti spreman uvijek i za svaki taj festival imati pjesmu. Bez obzira prošao ja na taj festival ili ne, ali volim biti zamječen ovdje. Isto tako prijavili smo album na Porin i drago mi je što i oni prate moj rad i uvijek nam se povratno jave, tako da vidjet ćemo, nikad se ne zna. Neki stil, jesi li već sad nekako osvijestio što želiš, u kojem nekom žanru se evo dobro snalaziš? Pa, baš sam neki dan razmišljao, u planu mi je moj... Razmišljao si što ću te pitati? Ne. Nisam. Ti uvijek imaš dobra pitanja, ne brinem se ja. Razmišljao sam kako ću nazvati svoj prvi solistički koncert koji planiram u neko skorije vrijeme, jer ja nekako pjevam i balade, a pjevam i brze pjesme. I onda mi je možda palo na pamet da nazovem taj koncert
u smislu dvije strane ploče. Znači da možda, jer ja pjevam i brze pjesme, to su i koreografije, to su i plesači, to je i scenografije i tako dalje, a pjevam i balade, volim akustični taj dio, samo uz klavir, gitaru, tako da ću publici predstaviti se kao i do sada, tako i nadalje, i u brzim i u sporim pjesmama, jer mislim da su to od mene i navikli, a ja to zapravo volim. Ne mogu se konkretno odlučiti bili krenuo u baladama, bili krenuo u nekom bržem ritmu, ja to volim sve. Zavisi od trenutka. Što publika je prepoznala kod tebe, što im je draže? Pa, zavisi kako koje godine bi ja zavisi to tako rekao. Zavisi kako se osjećaju. Tako, tako je. Pa krenuo sam nekako, najviše su me zamijetili sa baladama i tu ja najviše i stojim i najviše dobivam nagrade. Uvijek kažu da je emocija to što se prepozna kod mene. Puno nagrada za najbolje interpretacije, recimo. Baš zato što se u baladama možeš iskazati kako pjevaš. Neću podcijeniti ni brze pjesme, nisu naravno lagane, ono, velika kocka su, što se kaže, ali možda, ajde, kada me već pitaš u baladama, me nekako najbolje pronalaze. Kad se pjevači nekako žele istaknuti na tržištu, obično naprave neke suradnje sa možda poznatijim već pjevačima kako bi ih malo, evo, oni progurali. Do sada jesi li već neke ostvario ili s kim biš želio zapjevati na sceni? Pa evo, imao sam prvi duet je baš bio na prvom albumu sa mojim autorom Giovanijem. Zatim sam evo ostvario na ovom albumu veliku suradnju sa grčkim pjevačem Pavlosom Kapom. Snimili smo pjesmu Bježiš mi kao nikada, koju smo baš i prvu predstavljali s albuma negdje u 9. mjesecu kada sam bio kod tebe. Zaživjela je i na našem, i na srpskom, i na ovom grčkom tržištu. Tako je, baš sam oduševljen. Nisam znao točno šta mediji pišu na grčkom, nešto pišu. Bitno da se pojavljujem u medijima i drago mi je, Pavlos mi je, koliko on zna engleski, ne zna puno, ali rekao mi je da je sve u redu, da pjesma super prolazi. Da pozitivno pišu, nije ništa negativno. Tako je, pozitivno piše, da nije ništa negativno, a zapravo i pregledi na YouTube-u i lajkovi to sve govore. Onda, dakle, iduća suradnja bi bila sa? Iduća suradnja? Pa ne znam, evo, ja bih volio ostvariti suradnju sa Nikolinom Tomljanović iz grupe Eni. Mi smo ovako privatno jako dobri prijatelji, oboje smo učitelji, kažem, mi smo pjevači među učiteljima. Volio bih ostvariti suradnju s njom, ovoga već sam joj to par puta predložio, nadam se da će do toga i doći, vidjet ćemo. Samo se mora dogoditi neka dobra pjesma. Čekaj, što niste vi već na koncertu malo i zapjevali zajedno? Tako je, bravo, mi smo zapjevali skupa na koncertu. Njenu zadnju pjesmu Želim da si tu, meni se ta pjesma jako, jako svidjela. I imala je Nikolina koncert na Trsatu. I pozvala me na kraju da bi isto odradim skupa s njom i stvarno je hvala puno na tome. Dakle, sad samo preostaje da to snimite zajedno. Pa bilo bi odlično. Zašto i ne tu pjesmu pretvoriti u duet? Baš bi bilo dobro. Eto, uvijek nekakve zanimljive ideje i razmišljanja čujem od tebe i naravno sad ću iskoristiti priliku da ti poželim da posao koji ti je pred vratima, nadamo se, da će se i ostvariti, pa da to upravo bude nekakav lijepi poklon za početak godine uz rad koji radiš na ovoj glazbenoj sceni. Može evo da najavimo upravo sada da ćemo moći premijerno pogledati na kanalu RI tvoju pjesmu Znaš ti mene dobro. Tako je, televizijska premijera novog spota, pjesma Znaš ti mene dobro, snimano na Adventu u Zagrebu i MTJ produkcija radila spot. Okružio sam se mladim ljudima, prijateljima i hvala im puno svima što su bili sa mnom na snimanju spota. Hvala na dolasku i želim ti puno uspjeha u daljem radu, a mi, kao što smo rekli, završavamo ovu našu današnju emisiju sa, dakle, premijerom glazbenog spota. Znaš ti mene dobro, Matej Plavček pjeva samo za vas. Vratila se zima, vjetar granama, a ja nemam kome, nedostaješ mi danima. Znaš da mogli smo sve, sve bolje i sve jače, samo da je malo više snage, malo više volje.
sjeća na tebe, sve je hladno, mislim na tebe, znam da je besmisleno, dišem s tobom, pijem tvoje crno vino i dalje sam tvoj, znaš ti mene dobro, sjećaj me podsjeća na tebe, sve je hladno, mislim na tebe, znam da je besmisleno, dišem s tobom, pijem tvoje crno vino i dalje sam tvoj, znaš ti mene dobro. Kad mislim da da si kraj mene, makar u svom ludilu osjetim tvoje dodire, tvoja ruka u ruci mojoj, to je ono što mi treba. Sjeća na tebe, sve je hladno, mislim na tebe, znam da je besmisleno, dišem s tobom, pijem tvoje crno vino i dalje sam tvoj, znaš ti mene dobro. Sjećaj me, podsjeća na tebe, sve je hladno, mislim na tebe, znam da je besmisleno, dišem s tobom, pijem tvoje crno vino i dalje sam tvoj, znaš ti mene dobro.